Dobar dan i veliki, možda po najbolje reći, vreli pozdrav svima i dobrodošli u još jedan klik studiju. Zašto vreli? Jasno vam je u sredstvo toplotnog vala ovdje u Bosni i Hercegovini. Zapravo kad je Evropa u pitanju, on je po najviše zahvatio Balkan, ali imamo mi adekvatnog gosta, najboljeg mogućeg gosta uh, u ovom trenutku koji će nam sve pojasniti. Naravno, Nedim Sladić, meteorolog, magistar je sa nama. Želimo dobrodošlicu. Hvala Emela na pozivu, cijenjeni pozdrav i vašim gledateljima. Nedime, najprije da mi možemo na ti, mi smo, mi smo i kolege Naravno. sa televizija uh, još odavno, da te pitam kako ti kao mlad čovjek, evo malo čas smo prije nego što smo upali kamere, razgovarali o tome kako ja teško podnosim vrućinu, kako je ti kao mlad čovjek podnosiš? Pa meni ipak malo lakše, s obzirom na to da sam mlađi, pa se ta vrućina da nekako izdržati, ali ima trenutaka kada i vi se osjećate poprilično tromo, umorno, jer jednostavno organizam se zahtjeva dosta i adaptacije i zahtjeva naravno modus kako sebe ohladiti, jeli. Manja mi je radna sposobnost da budem iskren ovim vrućim danima, tako da to najviše utječe na mene kada je u pitanju ovaj toplotni val, generalnog. generalno sve ostalo je faktički manje više za mene relativno podnošljivo. Mada naravno ima opet kažem trenutaka kada je teže, a to je naročito prema večernim satima kada raste relativna vlažnost zraka i kada bukvalno temperatura zraka iako pada, vlaga raste, ali subjektivni dojam koji onda tijelo osjeća je bukvalno kao da ste izašli u saunu. Da, taj, taj, umor, u principu vi nemate nekih velikih fizičkih aktivnosti, a osjećate i dalje umor koji je eto, evidentno uzrokovan ovim visokim temperaturama. Ja kažem, u sred smo toplotnog vala, jesam li se dobro me izrazila i danas je upaljen, čini mi se, naranđasti meteo alarm, jesam li u pravu da je najviše zahvatio Balkan, i ono najvažnije je dok će ovo trajati. E, tako je, mi smo usred toplotnog vala, ali trebamo istaknuti na radu o sviju nas da smo vrhunac imali jučer s najvišim temperaturama zraka u dosadašnjem dijelu godine. I generalno gledano još vrućina dosta pritišće Hercegovinu koja će se i naredni dana boriti s temperaturama zraka ne baš sa 40 kao što je to bio slučaj 8 ili više dana za redom gdje smo recimo u Mostaru imao temperaturu zraka službeno preko 40, najviša je bila 42 stepena Celsjusa. A Bosna će se sada malo ohladiti s obzirom na to da iako se zadržava vruća zračna masa nad našim područjem, atmosfera je nestabilnija, ima povremenog dotoka vlažnog zraka, zbog koga imamo i ove jače razvoje oblačnosti koje uzrokuju kišu pljuskove i grmljevinu, naravno ne posuda, već lokalnog karaktera. Naravno, danas ta zona padavina se iz sjeveroistočne Hercegovine dalje premješta prema centralnim zapadnim i istočnim područjima Bosne, tako da se u narednim satima može očekivati pokoji i lokalni pljusa sa grvljevinom, ali nažalost, s obzirom da imamo dosta toplotne energije, jer ovaj vlažni zrak kada djeluje na visini, a dole je polje visokog zračnog pritiska, odnosno malo nešto povišenje zračnog pritiska, djeluje kao vakum, pa izvlači to kao zrak sa podloge a lakši fizikalno ide u vis, Naravno da dolazi do tog uh, grbljovinskog razvoja oblaka, a zbog jake uzlazne struje zapravo se stvara veća mogućnost da ti oblaci idu preko 10 km u visinu gdje su temperature oko minus 50, minus 60 stepenica ozisa i što su naravno niže temperature zraka, voda se brzo ohladi, mi tako zovemo to super hlađenje, a onda se naravno stvaraju velike čestice uh, koje se dalje procesom koalescencije spajaju i tako nastaje grad koji se vrti unutar uzlazne struje u oblaku, ali da bi se napravio taj balans kako bi došla uh, atmosfera u stanje ravnoteže, ona mora pasiti tako da nadjačava tu silaznu struju i ako je veoma jaka brzina, obično te brzine su 5 do 8 metara u sekundi u kojima pada padavina takozvana terminalna brzina, E, tada možemo imati a, obično jaku pojavu grada, ali ono što možemo recimo primijetiti pred jaču pojavu, a, odnosno pred sami samog grad, jeste a, jak vjetar s obzirom da taj zrak se vuče ispred grada, tako da obično osjetimo prvo jak vjetar, a onda padavine. no unatoč tim lokalnim pljuskovima pa i gradu mi ne doživljavamo, ne doživljavamo neko posebno osvježenje. Evo ovako da se, da se kolokvijalno izrazim. Kad kažeš da je najgore u ovom toplotnom valu iza nas, da je vrhunac bio jučer, Šta sad to znači? Šta možemo očekivati? Kad možemo očekivati normalizaciju potpunu situacije? Da, mi smo faktički izašli iz onog najgoreg i pred nama su sada nešto malo podnošljiviji dani, međutim, s obzirom na nakupljenu toplotnu energiju i zadržavanje toplije zračne mase nad našim područjem, neće to baš biti potpuno svježije. Dakle, i dalje se zadržavaju temperature iznad višegodišnjeg prosjeka. I dalje govorimo sve do 22. 23. jula s temperaturama koje su oko 30 u Bosni i do 35. Međutim, ono što možemo sada reći i napokon obradovati sve nas jeste da bi u 24. jula došao prodor svježe zračne mase sa sjeverozapada kontinenta koji bi spustio temperature zraka barem na dan ili dva, u Bosni na oko 23, 24, u Hercegovini se i dalje drže oko 30, ali svakako to je puno ugodnije i tada ćemo već moći govoriti o jutarnjim temperaturama koje su od 12 do 17 u Bosni i Hercegovini oko 20, 21, što je naravno puno prijatnije nego da imamo jutarnje od 21 do 27 na jugu i sjeveru zemlje do 30. Tako da ostavljamo pomalo te izuzetno visoke temperature iza nas, ali trebamo istaknuti da će biti dosta vlažnog zraka po visini, u sklopu dakle, kombinacije te vruće zračne mase koja se i dalje zadržava, ne tako vruće kao što je to bila u proteklih nekoliko dana, ali dovoljno da stvara taj toplotni stres, odnosno termički stres koji pojačava osjec parine i naravno uzrokuje da su temperature, koje tijelo percipira mnogo veće nego što pokazuje termometar meteorološke kućice. Da, da, to je taj osjećaj. Dakle, od 24. bar koji dan će biti znatnije osvježenje. Kad već govorimo o određenim rekordima, rekao si na početku da je službeno zabilježena u Mostaru, barem u ovoj dijelu godine, najviša temperatura od 42 stepena. Znaš li, nedime kolika je ikad kolika je najviša ikad temperatura u našoj zemlji zabilježena? Da, podaca podacima Federalnog hidrometeorološkog zavoda Bosne i Hercegovine. Najviša, sub, najviša zvanično izmjerena temperatura zraka iznosila je 46,2 stepena Celsjusa u Mostaru 31. jula 1901. Međutim, taj podatak u svjetskim izdanjima i kada se pogledaju i naučne literature nailaze na određena nerazumijevanja s obzirom na to da ne postoji nijedan faktor koji je doprinosio toj temperaturi zraka. I to se zaista može jednostavno vidjeti, međutim on je zvančno prihvaćen, tako da ga i mi uzimamo. A druga najviša temperatura je pet izmjerena 24. jula 2007. godine u Trebinju. Tako da faktički gledano, ako već govorimo o temperaturama zraka koje idu u Bosni i Hercegovini, to su te vrijednosti 44-45 koje smo najviše zabilježili uh, od kako postoje mjerenja. Sarajevo recimo ima rekord iz 1946. godine iz augusta mjeseca, tada je bilo okruglo 40,0 s tim da ona druga stanica na Butmiru je dva puta mjerila 40,0, to je bilo 23. augusta 2007. i 10. augusta 2017. Ove godine mi imamo najvišu temperaturu zraka u Sarajevu koja je izmjerena jučer, iznosila je 383 i to je svega 0,2 stepena od zadnjeg rekorda koji smo zabilježili 28. jula 2021. godine tako da nam je nedostalo 0,3 da bismo postavili novi juski temperaturni rekord. i sad će ljudi reći uh, pa uvijek je bilo vruće zašto se sada žalite međutim ti ipak objašnjavaš uh, vidjeli smo to na tvojim digitalnim platformama ali evo i za naše gledatelje i slušatelje da ne možemo baš tako govoriti, da to nije u potpunosti tačno. Bilo je visokih temperatura, ali ovako učestalih toplotnih valova, ovakvog kontinuiteta, pa i u vidu tropskih noći koje se evo dešavaju konkretno u Sarajevu, ranije ako sam dobro shvatila ono što pišeš, nije bilo. Tako je. Nije da ljudi nisu u pravu, naravno bilo je vruće i prije, ako dam podatak iz 1946. godine da je Sarajevo zabilježilo 40 stepenica Ozisa, ako gledamo da smo imali takve neke događaje u prošlosti, onda govorimo o nečemu što je zaista vrijedno spomena. 1950. je također bilo jedno vruće ljeto, ako se pogledaju almanahi, odnosno ako se pogledaju historijski podaci, vidjet ćete da je ljeto 1950. bilo u rangu s onim iz 2012 našim najtopljim ljetom ikada zabilježenim na prostoru Bosne i Hercegovine. Ali sada govorimo o nečemu što se zove učestalost. Dakle, mi, iako smo imali vrući dana i tropski noći, i evo ako pogledamo podatke, imali smo i 1928. izrazito veliki broj tropskih noći, i 1946. i svi ti godina kada, smo, kada mi faktički mislimo da su to bile godine u kojima jako rijetko su se javljale. Jesu se one rijetko javljale, ali su se javljale. I šta, šta hoću tu time da kažem? Ako od tog perioda, recimo uzmemo 1950. godinu, je prošlo narednih 30 i nešto, 40 godina, naredni put kad imamo izraze to veliki broj vrlih dana u Sarajevu poslije 1950. je ratni 1992. U julu gotovo 26 vruhi dana u kojem temperatura, ono su, temperatura zraka tada prelazi 35 To Koje godine? 1900... 1992. Po podacima početak uh, opsade. Tako je. U julu 1992. imamo izuzetno veliki broj vruhi dana na području glavnog grada Bosne i Hercegovine te ponovo 1994. Ali tada je prednjačio august više nego jul. I sada dolazimo do onog bitnog dijela 1950. pa čekamo do 1992. Dakle, imamo gap od 42 godine. Eventualno tu još se moglo potkrasti koja godina koja je imala e, nešto malo veći, veće odstupanje, ali u granicama onoga što je recimo bilo slično sa proteklim periodom. A nakon toga imamo 98. pa 2000. pa 2003. Pogotovo od 2003. godinu koja je bila izrazito vrela za područja ne samo Balkana već i zapadne i gozapadne Europe. Ta godina je itekako vredna spomena i ona me i motivisala da završim svoj magistarski rad i dosta sam radio na toj godini jer ta godina je odlikovala se sa velikom sušom na Balkanu pa smo pa smo recimo imali velike redukcije vode Zagreb recimo 14. augusta 2003. godine morao uvesti redukcije vode s obzirom na to da su sve zalihe bile gotovo ispražnjene Sava je bila na historijskom minimumu pa onda recimo 2006. pa 2007. koja je vrlo slična trenutačnom događaju kao 2024 jer je bila zima sa vrlo malo snijega, proljeće koje je bilo izrazito toplo, ali je imalo česte, ali količinske vrlo male količine padavina, pa ova dva vrlo jaka talasa vrućine Uh, juni 2007. godine imao talas vrućine, jako izražen talas vrućine s temperaturama zraka koje su na jugoistoku balkanu išle do 45, ovdje su do 41, 42, ali slično smo imali i ove godine, te ponovo onaj specifični kada su oboreni rekordi po pitanju izrazito visoki temperatura zraka za juli mjesec, uh, kada je recimo Demir Kapija postavila svoj rekord, kada je Smederevska palanka postavila svoj rekord, tada temperature temperaturiše do 45, Zapravo, uh, uh, također Crna Gora je postavila te godine rekord. Do duše ona je u augustu 2007. godine, Podgorica je tad imala 44 sa 8. Tako da govorimo o nečemu što se sad vidimo sve više ponavlja. Poslije 2007. dolazi 2010. pa 11. pa 12. pa dakle, 13. Dakle, za 12. kažeš da je rekordna. Da, 12. je rekordna. To je naše najtoplije ljeto od kako postoje mjerene na području Bosne i Hercegovine. Počeli ga ovo oprosti prevazići? Pa u, kako sada stvari stoje, vrlo izgledno da bi moglo biti u rangu sa 2012. S obzirom na to da imamo sada mnogo toplije noći nego je to bio slučaj 2012. A 2012. imali smo veliku količinu vedrine u odnosu na 2024. Vedrije je to ljeto u odnosu na ovo, mada i ovo ima veliki broj sunčanih sati ali je podloga bila dosta suha, zrak je bio dosta suh i šta se onda dešava? Kada dolazi sunčeva energija, ona vrlo brzo zagrije podlogu, ali i vrlo brzo ispusti jer je fizikalan zrak takav da hladniji se može gurnuti niže prema, prema podnici. A i more je bilo svježije u odnosu na ovo koje imamo sada. Tako so, da opet imamo... Opet određeni rekord, ako sam dobro shvatila. Jadran, Hrvatska... Tako je. smo 29 rekorde. sa imao smo 29 sa 7 u Dubrovniku koji je zvančila najviša temperatura mora od kako postoje mjerenje na području Republike Hrvatske. Proteklo, uh, protekli rekord, so, posljednji rekord je bio 29 sa 5 na Rabu 21. jula 2015. E, tako da u odnosu na ovo što mi sad imamo, imamo više faktora koje moramo uvezati. Dakle, ne govorimo samo sada o podlozi, zemljanoj podlozi. Govorimo sada i o spojnom učinku mora, ali i atmosfere koja se grije. Tako da ako je more toplo, ono dodatno i radira, odnosno zrači svoju toplotnu energiju to onda onemogućava da se podloga hladi, odnosno drži nam i dalje temperaturi zraka višom nego je to u uslovima kakvi su normalni za jadran. Jer mi svi znamo kako je, kakav je jadran. Svi ljetujemo na kraju krajeva na jadranu pa nam je svima nekako i prirodno da znamo da je temperatura, prosječna temperatura mora u julu mjesecu na jadranu od 23. u junu do 25. u augustu. Zadnjih godina mi imamo tu temperaturu koja je najčešće od 27 do 29. Tako da već ni jadra ne, pri, ne pruža neko jače osježenje, osvježenje jer mi govorimo faktički o temperaturama mora koje su juče i prekjuče bile u granici oni koje se mjere. U Puketu, u gangu i a, drugim, recimo, tajlanskim ljetovalištima, pa čak i na Maldivima i Sejšelima. Govorimo stvarno sada da smo nekako bili u rangu i sa Meksičkim zaljevom, odnosno sa tropskim područjem. Nevjerovatno. A, kako uopće dođe da nam pokušaš što plastičnije približiti da mi to možemo razumjeti do toplotnog vala. Kako se desilo da je sad u ovom trenutku Balkan taj koji je najzahvaćeniji dok evo ja prema onome što gledam zapadna Europa ima dosta hladnije ljeto. To pa sada... evo tako je. Pa evo ajmo zamisliti to kao jedan sendvič. Imamo dvije kriške. Te dvije kriške se ponašaju kao kao polja gdje se nalaze naše zračne struje. Zračne struje koje kruže oko tog sandviča. Dakle, ako zamislimo koru kao uh, naše dvije zračne struje, odnosno zračne struje i dva zračna sistema oko njih, gdje se nalazi polje niskog zračnog pritiska, gdje je svježija zračna masa, a topinzi unutar našeg sandviča je centralna jugoistočna Europa. onda vidimo kako kruži zrak okolo tog sandviča. Dakle, ne ide van okvira sandviča nego ide dakle do visine tog toppinga. Sad govorim o to kriškama kako bi bilo jednostavnije zamisliti. Ako zamislimo dvije to kriške u ovom položaju, dakle da smo ga obrnuli ne da, dakle da stoji na Verticalno. tanjiru, nego na vertikalno, Dobro. tako je. Onda možemo vidjeti recimo tu takozvanu krivulju koja drži topping u mjestu i ne dozvoljava da sklizni, A to možemo recimo podebljati recimo dodatnom kriškom salami ili sira ili nečem, nekim drugim topingom koji će dati tu čvrstoću. E, upravo ta čvrstoća nije recimo kečap ili majoneza pa da procuri, pa da sve odleti. Ovdje imamo nešto što se zove zarobljeni učinak. U tom zarobljenom učinku taj sistem se jako sporo kreće. Mi to zovemo kvazi stacionaran. Jer on nije nepokretan, nego se tek sporo kreće, pa mi kažemo da je on kvazi stacionaran. I on u takvim okolnostima se može održavati dugo vremena. Pojačavajući toplotne flukseve, odnosno zračne tokove koji idu prvo onaj koji nama dolazi u vidu sunčevog zračenja, ali potom i onaj koji odlazećom energijom dolazi odnosno odlazi sa naše podloge. Tako da se taj fluks koji ide ciklično, odnosno ide prvo dakle kratkovalno, pa dugovalno zračenje, pa opet kratkovalno, dugovalno zračenje, ponaša, on nam definiše taj energetski budžet. Energetski budžet, sad govorimo u slučaju ovome sandviča, jer taj sandvič u kojem ste nagurali dosta toppinga se nekako sad čvrsnuo, sad se Čvrstno ne može da, da tek tako proklizi sadržaj iz njega. I naravno, onda vi morate da uradite nešto što bi potkrenulo. A u ovom slučaju tu je vaš ugriz da bi mogao prostrujati svježi zrak. Odnosno kako bi već polako se materijali sendviću, odnosno topinzi, mogli pomjeriti u stranu. Na neki način mi možemo reći da je naša zemlja bila uplještena u tom sendviču gdje je polje niskog zračnog pritiska bilo nad područjem Velike Britanije i zemalja Beneluxa gdje se bilježe izuzetno niske temperature za juli mjesec. Te još jedno polje doduše slabo izraženo prema istoku prema obalama Male Azije i dijela Turske. Tako da kada nacrtamo između ta dva dobijemo takozvano omega slovo, omega blok. I to je taj blok pattern koji zapravo je sporo pokretan i on je zapravo i kada sam radio to istraživanje koje je bilo tema moje disertacije, upravo ti blok patterni su za nas najnezgodniji jer oni povlače veliku količinu vrele i zračne mase sa područja Sahare i upravo a, zbog toga imamo izrazito visoke temperature zraka. To je dakle ta linja koja sam vam govorio ako zamislimo taj sendvič pa nacrtamo upravo između dvije kriške tu liniju dokle ide njena visina. Malo si nam približio, nadam se da su gledatelji uspjeli bolje razumjeti, ali ono što ih sigurno najviše zanima u ovom trenutku je šta možemo očekivati u nastavku ljeta. Dakle, najavljuješ da ćemo malo prodisati 24. koji, koji je danas? Da, danas je 17. Danas je 17. Pa eto, baš, dakle, još, još 7 dana. Da, ali nećemo imati slično. zato izrazito visoke temperatura, ako ništa da. malo to po tom pitanju lakše. Ali noći i dalje ostaju prilično tople. Šta nakon? Dakle, slijedili nam još ovih toplinskih valova tokom a, mjeseci pred nama. U stvari, august nas pogotovo zanima. Ljudi onda zanima i za godišnje odmore. Vidjela sam dosta pitanja koje su tebi upućene. Šta to znači? Završimo sa ovim toplotnim valom i onda slijede kiše. Možemo li na odmore? Pa možete, naravno, na odmore. To nema nikakve sada sumnje. Ono što je vrlo važno istaknuti jeste da će se more ipak malo spustiti s temperaturom zato što će zapuhati bura na Jadranu, a pogotovo sjevernom i dijelu srednjega Kada? Jadrana poslije 24. jula jer upravo to zahlađenje koje dolazi imat će sasvom e, povišenju razliku u zračnom pritisku i kolebanju temperaturi koje je zapravo pokretaž da imamo vjetar jer vjetar puša od polja povišno prema niskom zračnom pritisku i pokušava ispuhivanjem da ga izjednači. A upravo šta je potrebno za vjetar je pritisna razlika koju uvjetuju različiti temperaturni gradijenti, odnosno temperaturne razlike između slojeva. Tako da će ona sastrugati površinski topliju vodu, taj sloj će biti sastrugan pa će se malo razmiješati, odnosno izmiješati taj površinski sloj. Dubina i dalje ostaje poprilično topla, ali e, ta, taj vid zahlađenja bi trajao neki 2-3 dana i onda bi opet išli prema temperaturama zraka koji su oko 30 Postoji sad neki signal koji je poprilično slabo pouzdan oko 30. 31. jula da opet kraće zahladi, a prognoze koje trenutno imamo i uzmeći u obzir ove ostale faktore koji se sada dešavaju u tropskim predjelima, Nemam određene cirkulacije koje bi mogle uvjetovati a, neko jače pokretanje a, faktora koje bi doprinijele da se ova trenutačna situacija značanje izmjeni pa da se dođe do situacije da imamo naglu promjenu vremenskih sistema, odnosno da nešto ide ka sjeveru a druga strana ka jugu, tako da vrlo vjerojatno i august će biti to topao mjesec, svi su pokazatelji u tome da će biti izrazito topao mjesec sa manjkom u padavinama, znači manja količina padavina nego je to uobičajeno, a to sa sobom opet vuče mogućnost toplotnih valova koji će uh, opet biti poprilično izraženi. Tako da nismo mi završili s ljetom, ovo nije vrhunac ljeta, uh, tako gledajući na neke duže staze imat ćemo mi još izrazito toplih dana. Možda ne ovako sada izraženo kao u ovom talasu, ali uzmeći obzir kako je bilo 2007. i 2012. A, ne smijemo isključiti ni ovako nešto, ali pak sa manjim šansama nego što je to za slučaj. Kažem, malo čas, ugradite klime. A, razgovarali smo ti i ja u, u pripremi kako su konkretno u Sarajevu stanovi pojedini bili bez potrebe za, za klimama, zbog gradnje, zbog pozicije. Međutim, danas čini mi se da ne postoji niti jedan stan u gradu Sarajevu koji ne treba klima uređaj. Pa tako je u suštini. Mi smo sada došli u tu situaciju da nam je klima imperativna, dakle, moramo ga imati pod moranje mi da imamo klimu, zato što generalno naša ljeta postoji poprilično teška. Dijelom je to zbog povećane koncentracije vodene pare u atmosferi, za svaki stepen zagrijavanje naše planete, zemlje. Recimo, može se planeta zemlja zagrijati na području, tropskih područja, ali da mi indirektno osjetimo utjecaj u Bosni i Hercegovini. al za taj stepen imamo 6-7% više vodene pare u atmosferi, i upravo to nam čini ljeta nesnošljivijim imamo više vodene pare povećava se termički stres odnosno toplotni stres pa na neki način mi više ne možemo sada da računamo da imamo tu svježinu koja nam je prijeko potrebna u noćnim satima međutim djelimice možemo prebaciti krivicu i na same nas s obzirom na to da nismo vodili računa o čuvanju zelenih površina koje su i te kako važne kako bismo imali određenu dozu svježine, a, s obzirom je li da zelenilo i radira svoju svježinu. A, nismo ra razumijevali, kada smo govorili o urbanim toplotnim ostavima gdje je temperatura mnogo veća nego recimo na mirnoj stanici, Dakle, beton koji sjava toplotnu energiju koju nakopi oni mora ispustiti kako bi došao u stanje ekvilibrima, odnosno balansa. Tako dakle, da načičkali smo dosta zgrada, načičkali smo a, dosta a, drugih objekata, ali nismo očito razmišljali i nema nikakvih problema. Sve to u redu, grad treba da se ekspandira, sve to stoji, ali postoji jedan bitan problem. Posjekli smo dosta stabla, posjekli smo dosta šume, a nismo nadoknadili kako bismo mogli računati da imamo određenu dozu svježini. E sad zamislite kada smo imali ljeta u kojima ja kao malo dijete se sjećam poslije 9-10 sati, pa čak i kad su bilo one izrazito visoke temperature zraka, morali smo uvijek imati nešto uvijek. poslije 10 da nešto Par prigrnemo, neki ugrtač. Preko, da? Jeste. Sada već vidimo da možemo bukvalno do 3-4 ujutro bez ikakvih problema da boravimo napulju. a To je jeste jedan od razloga veća količina vodene pare u atmosferi koja ne dozvoljava jače ohlađivanje zraka, drugim dijelom beton ali Boga ima i do klima uređaja. Jer taj zrak koji cirkuliše unutar i čini nas svježim, negdje u procesu, cikličnom procesu kruženja zraka, to pao zrak mora i izaći a on mora izaći napolje, tako da određenim dijelom i klima uređaj mogu doprinijeti da nam je noćna temperatura viša, nego je to u normalnim uslovima. Tako da koliko god klima uređaja nama pogodovala, baš i ne pogoduje puno vanjskom svijetu. Ali govorimo o porastu za jedan, eventualno dva stepena, da je noćna temperatura viša sa klima uređajima. Određene studije još uvijek nemaju konsenzus, tako da je to još uvijek pod znakom upitnika kako one zapravo djeluju. Ali nekako logičkim slijedom ako pratimo situaciju, onda već vidimo da negdje topao zrak mora izaći, a neće izaći sigurno topao zrak unutar prostorije, mora izaći napolje. Ako izlazi unutar, onda vam klima ne valja. Zovite majstora, istina do njih je ovih dana jako teško doći, imaju pune ruke posla. Rekao se, dakle, avgust, očekujemo da i on bude izvrsto topao bez mnogo padavina, što znači da će Sarajevo Film Festival, organizacija moći odahnuti njih obično pratiti i problem sa padavinama, što je ali narušava ambijent oljetnih ljetnih otvorenih Kina, mogli bi glatko proći po tom pitanju pa, 2019, 2019. su imali sreću uh, da je to bio jedini Sarajevo film festival da je imao padavine tek na samom završetku, po završetku Sarajevo film festivala, da je onda pala kiša. Do sada nije prošao niti jedan Sarajevo film festival, a da nije imao Učili padavine. Hoće li ovaj možda? A, vidjet ćemo. A, kada govorimo o detaljima, onda je potrebno pratiti kratkoročnu prognozu vremena. Ovo je sada sve okvirno stanje, što očekujemo u 40 do 60% analiziranih slučajeva. Ali ako hoćemo da damo detalje o temperaturama, o količini padavine, morat ćemo pratiti kratkoročnu prognozu vremena. Čak 2012. je mogao proći Sarajevo Film Festival bez padavina, samo da je bio a, u augustu ali s obzirom da je u augustu tada padao Ramazan, mislim da su ga oni pomjerali Pogledli. za 6. do 14. jula, ako se ne varam. Kako uspiješ sve to zapati? Evo, e, to me zapravo fascinira početka ovog razgovora. Toliko, toliko datuma, toliko a, stepeni Celzijusa koji si zapamtio. Valjda fotografsko pamćenje. A imate neke stvari koje vas malo više zanimaju, pa u neko, nekom pogledu po, pokupite te podatke i Znate kako i kada čitate i kada radite te mape i kada uh, pravite te izvještaje i istraživanje, onda nekako podvuku se ti detalji nesvjesno. Uh, ostanu ti neki kako detalji skloman, u mozgu. Kako, kako umanjuje, uh značaj vlastne mogućnosti pamćenja, u svakom slučaju sam impresionira. Dakle, impresionirana. Dakle, sačekat ćemo još malo da, da prođe vremena, da bismo mogli preciznije govoriti o tome kako će spada na biti za Sarajevo Film Festival. Generalno, u ovom trenutku kakav je, kakva je situacija sa vodostajem rijeka u Bosni i Hercegovini? Pa, s obzirom na to da smo imali izrazito a, nizak broj dana sa pojavom snijega na planinama, situacija sa vodostajem nadbijevanjem, odnosno sa hidrološkom situacijom u Bosni i Hercegovini generalno vrlo loša. Govorimo o tome da nedostatak snijega je svakako utjecao na podzemne zalihe. Rezerve su poprilično na izdahu, tako da bez bitnijih padavina, a i u narednom periodu te padavine su uskoskoncentrisane, neravnomjerno i količinski neraspoređene, i sad dolazimo do tog vrlo važnog aspekta. Nama ništa ne znači ukoliko sada padne 100 litara kiše po kvadratnom metru u roku od sat ili dva. Dakle, nama više znači kada bi toku jednog dana palo 100 litara kiše ravnomjerno raspoređene, nego ona koja padne u obliku obilno pljuska. Zašto? Zato što na ovakvim temperaturama i na ovakvu podlogu koju imamo, koja je sada suha, spaljena, odnosno spržena, a ta, pod, ta voda ne bi imala kuda ona bi se ponašala poput betona i ne bi je upio zemlja je ne bi upila nego bi skliznula postepeno u najbliži slivnik faktički nešto vrlo malo bi upila zemlja ali to su vrlo male količine i onda ponovo kada bi došao vjetar i visoke temperature mi faktički da. od te padavine nemamo ništa. Samo bi napravila veću štetu da sada padne u gradu 50 litara po kvadratnom metru, zato što naši... Uh, ovi naši slivnici nisu adaptirani da prime veliku količinu padavine. Evo je jedan dobar primjer, baš kad govorimo o padavinama. Ovo no, smo hidrologa koji nam je držao vremenske diskusije petkom. I sjećam se da je govorio upravo o ovom podatku, koji će vjerovatno biti zanimljiv svima vama. Intenzitet padavina koji može primiti naše vodo dakle naše a, naši slivnici, a, naše odvodni sistemi. U, jeste Bosni i u Bosni i Hercegovini, u Austriji, u Velikoj Britaniji, Irskoj i čini mi se da je spomenuo Francusku i Njemačku. Tako da govorimo o velikom dijelu Zapadne i Centralne Europe, pa čak i Bosni i Hercegovini. Dakle imamo sličan odvodni sistem, a to je da mi možemo primiti količinu padavina koja u jednom satu ne prelazi 8 mm po satu. Dakle, govorimo o intenzitetu padavina, brzina i ostalo. E sada, kada imamo više vodene pare u atmosferi, u ovom slučaju govorimo za 6-7% za svaki stepen, Više vode pare u atmosferi, više oborive vode, više toplotne energije. To je hrana za jače kondenzovanje, jaču sublimaciju, odnosno jače izlučivanje padavina. Sada ta intenzitet padavina u najjačim pljuskovima često bude preko stotinu mm po satu. Sada za vrijeme poplava u Njemačkoj imali smo pljuskove u kojima intenzitet padavina prelazi 800 mm po satu. Naravno da kada imate takav intenzitet padavina to količinski naši odvodni sistemi ne mogu poprimiti. Ne mogu primiti tu količinu. I zato sve češće imamo i urbane poplave, ali naravno i one bujičnog karaktera. Što to znači da trebamo razmisliti o adaptaciji I tekako, sistema? I tekako. Dakle treba vremena. Treba naravno uložiti dosta sredstava. To treba ići postepeno etapa po etapa. Ali govorimo sada iz aspekta onoga što će nama biti bitno jer nemamo zelenih površina da bi to lijepo upilo. Zašto je značaj šuma itekako važan? Pa stabla, stabla koja mogu lijepo svaku kapljicu sprovesti pomoću listova i korijena, sve dole do samoga dijela podnože drveta. Pa naravno onda govorimo i o tome da jedno stablo bukve može primiti količinu padavina koja u prosjeku padne za godinu dana na sjeveroistoku Bosni, to je neki 700-800 litara. Jel vi, jel vi sada vidimo značaj ja, šuma, brvom. a relativno u odnosu na ostale zemlje mi smo izrazito bogata zemlja šumom, zelenim prostranstvom, više od 55-60% naše zemlje čine šume i na što možemo biti ponosni, ali mi očito to ne znamo i cijeti, ili ne, i ili nećemo, ne znamo, zaista. Bi, možda, da, uopće ne razmišljamo. Ali upravo to je vrlo važno, kad nemamo snijega, kad nismo imali snijega u zimu, pod, po, zalihe su nam niske, i svaka suša je sada pogubna. je li, je to zapravo naša budućnost? Čula sam da je jedan kolega meteorolog, čini mi se za jedan televiziju, rekao a, pripremite se, ovo će od sada pa nadalje vjerojatno biti jedno od ugodnijih ljeta koje, koje ćete imati. je li sad naša budućnost vrela ljeta, blage zime, bez snijega, pa, vladimir, da zaboravimo na skijanja na našim planinama? Pa Vladimir Đuđević je to rekao i na jedan. ja profesora Đurđevića i tekako cijenim i poštujem, samo uh, ja bih rekao to malo ublaženijim tonom. Ne mora znači da će baš svako ljeto biti izrazito toplo. Imat ćemo mi jedno sigurno ljeto koje će postati na 2014. i 2018. koje su bila kišna ljeta, onako tipična britanska ljeta, ali su sparna. I u tom pogledu on je mislio kako će ovo biti jedno od ugodnijih ljeta broj vrli dana se povećao. I sad se vraćamo na onu priču o kojoj smo govorili. Imali smo mi vrli dana i 1928, 1946, 1984, 1992, 1994 to nije prijeporno, ali je sporno ono gdje mi kažemo da ne možemo percipirati, pa znate, 40 stepeni nije ništa novo bilo ih i 50. godina. Jeste, ali kada govorimo sada da imamo učestalo za se 40 stepeni gotovo ponavlja svake godine ili dvije, onda već govorimo o nečemu što se zove pomjeranje u klimi, pomjeranje krive u klimi. To je isto sada kada ja vama kažem, Evo, ja hodam na izlaz iz ovog studija, gluho bilo sa pletem se od ovaj stativ, padnijem i slomijem nogu. Ona je trenuta kad ja slomijem nogu i kada dolazi proces oporavljanja, na svaku promjenu vremena, možda ne svaku, ali na određenu promjenu vremena, bolit će me noga. I recimo ja sam se oporavio nakon 3 mjeseca 4 i opet slomljen istu tu nogu, pa naravno da će mi imati kosti veći modus da osjete svaku promjenu vremena nego prvi put kad sam je slomio. Nešto slično i u tom pogledu. Dakle, što više mi lomimo našu nogu, mi krivimo ovu klimatsku krivu, pomjeramo je udesno i faktički ono što recimo bi bio ekvilibrum da je na 0 stepenica, ozio se u anomalijama, sad prelazi na 0,5, 1,0, i faktički otvarate više prostor da imate toplijih ekstrema, odnosno toplijih vremenskih događaja nego onih hladni, a ako se dese oni hladni budu obično izrazito jaki, tipično ono kao recimo nešto što smo imali u januar 2017. kada smo u Sarajevo recimo imali minus 26. I to su recimo dobre primjere. Pogledajmo unazad koliko smo smanjili frekvenciju hladnih prodora. Prije smo imali gotovo svake druge treće godine izrazito hladan period sve negdje do 2000 tih godina, pa smo imali recimo i zime, Sjećamo se svi, 2005. kada je bila temperatura i do minus 30, minus ja, 32. Ali onda smo trebali čekati do 2012. da vidimo jednu zimu sa ogromnom količinom snijega i nakon toga da. faktički mi većeg snijega nismo više nikada vidjeli u Sarajevo. Dakle sve rijeđe hladno ekstremno i snježno ekstremno, sve je češće i sve će češće biti sa visokim temperaturama. I, bez neka u I u tom pogledu padarine. kad kaže najugodnija ljeta. Profesor Đuđević mislio. ima i tekako pravo. Broj vreli dana se povećao i ne trebamo da gledamo sada ovu godinu konkretno. Pogledajmo statistiku Hidrometeorološkog zavoda Bosne i Hercegovine. Sarajevo, koje je u periodu 1961. i 1990. imalo 12 vreli dana od 1. juna do 31. augusta u prosjeku. Dakle, kada to preračunamo, to su faktički ni pune dvije sedmice. Dakle, od ponedjeljka do nedjelje i nova sedmica od ponedjeljka do petka. Ali to se dešavalo faktički, dakle, koliko? 3-4 puta u mjesec dana. Dakle, jedna sedmica imala sigurno gap, odnosno prolaz, da se ohladimo, pa da malo lakše dišemo, odnosno znatno lakše pauze. diše Imamo da. pauzu. Dolazimo 81. 2010. kada se radi sljedeći referentni niz, s obzirom da se radi referentni niz na svaki 30 godina kako bi se pratilo pomak u klime, taj broj radi dana, odnosno dana kada prelazimo 30 stepenica, sa, je u Sarajevi iznosio 24. Dakle, uduplali smo taj broj. Sada, 91.2020. 2020. Uh, imamo taj broj koji iznosi 29,2, a ovaj nezvanični 92, 23 koji uključuje i proteklu godinu i ove sada još novije je 31 sa 31,5. Šta govorimo? Došli smo, od, došli smo do toga da u prosjeku svaki šest ili sedmi dan koji je prije bio vreli dan u Sarajevu je sada svaki treći ili eventualno četvrti. Dakle, frekvencija se povećala. I upravo u tom aspektu govori koliko ćemo imati veliki broj vrelih dana u budućnosti, a onda problem to vuče sasvom i sa tropskim noćima, odnosno toplim noćima, kod temperature zraka ne pada ispod 20 stepeni. Recimo, u Srbiji već se počinju bilježiti ekvatorijalne noći u kojima temperatura ne pada ispod 25 stepeni. Recimo, Beograd kao toplotno ostrobo. To su noći kad ne pada is, ispod, 20 ispod 25, 25 stepeni. 20 stepeni? Tople su oko 20 i iznad. Recimo, Zagreb ih je počeo bilježiti tek iza 2010. Beograd ih već odavno bilježi, budući zbog toplotnog ostrva i svega, a i njihova mjerna stanica je bliže centru grada. Ali, bez obzira na sve, u ovom pogledu, mi ćemo imati svakako i zbog toplih mora i zbog više količine vlage spojne učinke spojne učinke koji emituju toplotu iz pod, sa podloge mora prema visini i veoma vruće zračne mase s obzirom da se nama Afrika konstantno pomjera a s druge strane topljenje lednika a, nad područjem Arktika povećava frekvenciju toplotnih valova zato što više nije bijela podloga pa da reflektuje svjetlost, već sada apsorbira toplotnu energiju more i naravno povećava taj temperaturni gradient odnosno, pardon, smanjuje temperaturni gradient. pa naravno da u tom pogledu onda se pomjere i određeni vremenski sistemi iz tropskih krajeva i naravno oni postojeći sistemi se pomiraju sjevernije. Pa recimo granica toplutnog vala koja je možda prije bila nad područjem Austrije se sada pomirala prema Češkoj i Slovačkoj. Tako da vidimo koliko zapravo otvaramo prostor prema toplim ekstremima. Uglavnom a, vremena su se promijenila i evo vrijeme se da... da Ali isto i sa zimom, isto i sa zimom, da. treba i to spomenuti. Feasibility studije pokazuju da ispod 2000 metara se više ne isplati raditi. A to je to što, što sam malo čas te pitala, Zato da, da zaboravimo, to da zaboravimo, da, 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 na, na neka ozbiljna skijanja na našim skijalištima. Pa očito, faktički, ispod toga. pa faktički ono što će izgleda biti potrebno je ulagati u umjetnu travu, ali ne znači da mi nećemo u jednom trenutku, kao što ćemo recimo imati britansko ljeto kao ono iz 2014. 2018. sa vrlo malim brojem vrelih dana da bude kao jedno iznenađenje, kao jedan, hajde da kažemo, dar s neba. Ne znači da nećemo imati u jednom trenutku zimu iz 60. i 70. godina. Da, vidu ili iznenađenja, a ne nešto što, Upravo, što je standard. Upravo, ono što je nešto bilo Narate. normalno sad postaje, da. hajde pa, kažemo, izolirani slučaj. Jer faktički imamo dosta toplog tog prozora da recimo 6-7 zima nam je toplo, pa dođe ta jedna, pa će onda od ljudi reći, a gdje su nam te klimatske promjene, a gdje su oni 6-7 opet narednije zima koje su toplije, pa između tog prozora od 14 zima te dvije koje su hladnije, a ove ostale normalne u toplije. Tako da sve iznad 200, 2000 metara nadmorske visine je poprilično rizično sada ulagati u turizam. Evo jedan primjer. Zimski u zimski turizam. Evo jedan primjer. Radim istraživanje sada za Windy kada je u pitanju zimska sezona. I radim baš sada e, pomak snježne granice koji je urađen. Prije baza snijega bila na oko 1130 metara, odnosno nuta izoterma. Izoterma, odnosno polje sa, odnosno linija koja povezuje ista područja gdje je temperatura zraka 0 stepenica Prije ta linija bila na oko 1130 metara nadmorske visine, što otprilike odgovara, pa možemo reći, donjem dijelu staze na Babinom dolu, dakle konam platovu onda. A sad? Sada, kako smo došli u tu situaciju, imamo 2,5 stepena porasta u zadnjih 85 godina, jer je rađena analiza od 1940. do 2024. Dakle, i ova posljedna zima se uključuje. Porasto je dakle za 2,5 stepena Celsiusa i ta snježna granica, odnosno nuta izoterma se pomjerila na 1520, dakle za punih 390 metara. Možete i sami biti svjedoci ukoliko uzmete 2,5 stepena i pomnožite sa 0,65 kako biste dobili porast temperature, odnosno porast temperature u ovom slučaju, jer... Za svakih stepen Celzijusa 0,7, 0,65, 07 pada temperatura ukoliko se spuštamo odnosno pada temperatura ukoliko se podižemo, i mene počelo utjecati, a spuštamo odnosno podižemo temperaturu kako se spuštamo. Hvala mnogo nedimena na ovom pojašnjenju, a Nećemo se pozdraviti, imamo još nešto malo vremena prije nego što te zamolim u kojoj mjeri možeš u ovom trenutku govoriti o tome. Obradovao si nas u jednom trenutku da si javno podijelio informaciju da si upisao doktorske studije, da si primljena doktorske studije u, u jednoj žestokoj a, konkurenciji. Šta u ovom trenutku možemo znati o doktorskim studijima koji su pred tobom? Krećeš jeli, na jesen, a ponovno u Veliku Britaniju gdje si radi se magistarski. Tačno. E, moj doktorat treba da počne 2024. na jesen i trebao bi se završiti do 2028. na jesen. Tako da je to četvarogodišnji državni projekat Velike Britanije, e, koja je pod alijansom za trening doktorskih studenata centralne Engleske, odnosno područja regije Midlands. To je zapravo projekat... To ću vam objasniti sada. Komunicirao sam sa svojim mentorom koji mi je držao, koji mi je bio na master disertaciji. Ja sam mu govorio da imam predispoziciji da bi možda razmišljao o doktoratu. On je meni tada rekao možeš se možda obratiti mome kolegi na Lester univerzitetu. On je e, čovjek koji usko sarađuje sa mnom. Ovaj projekat će imati dodirni tačaka sa Kraljevskom meteorološkom službom, odnosno hidrometeorološkom službom Velike Britanije i Sjeverne Irske, to je office Officem, i Nacionalnim centrom za zemaljske observacije, kao i Univerzitetom Lesterom i a, Univerzitetom u Redingu, gdje ja sam završio svoj master. Ja sam rekao, ok, ja ću pokušati pa da vidimo šta bude. Ja sam se obratio u tom profesoru jer on meni rekao slobodno mu se obrati, pošaljim mu mail. Ta odluka je donesena pomalo a, u iznenađujućem trenutku kada ja dobijam posao u Češkoj republici za poziciju energetskog meteorologa u Pragu. Međutim, ja sam u novogodišnjoj noći donio odluku pred sami vatrome da ću ja aplicirati za doktorat i ta odluka je nekako slijedila u tom smjeru. Javio sam se Profesor, on je rekao ti imaš već kapacitet, imaš istraživačke radove. Bez obzira što si... nisi iz Engleske. Bez obzira što ti nisi iz Engleske. uvek kaže projekat koji je isključivo za studenti iz Velike Britanije s obzirom na to da građani Engleske plaćaju uh, fond za ovu alijansu. Faktički univerziteti se finansiraju, šest univerziteta je uključena u cijeli proces. I on meni sada govori, ti pokušaj aplicirati, pa ako uspije, uspije. Nemaš ništa izgubiti. Nemaš ništa ti izgubiti. 7-8 eseja prolazite, onda ide prvi krug, pa drugi krug i saznajete u proljeće da, da ste dobili doktorat i ono, ne znate, niste svjesni šta se dešava, ali onda dolazi jedna malo čudna okolnost jeste da dobijam posao u Velikoj Britaniji, tu u središtu Londona, u, u bankarskom onom centru. A, gdje energetska firma iz Norveške mi nudi posao i rekli su bukvalno, evo, hoćete li Dizeldorf ili ćete u Bez London. Bez da si aplicirao oba ta puta, ljudi Bez dolaze do tebe. Bez da sam aplicirao, čovjek mi samo kontaktirao preko linkedin rekao je, znam da nismo komunicirali, evo, mi ti nudimo posao, pa rekao, gospodine, ja sam prvo državljanin zemalja koji nije u, u, u članstvu Evropske unije, mi smo no ne no, u državljanin. On ništa, kaže, vi ne brinite, mi ćemo vam srediti sve vize, stan, ovo, ono, to su ono što se kaže kod nas, ajde da kažemo, benefiti. Upala, benefit. upala kaška Kao da vam je upala kaška umjeti. da ste samo rekao mjesec dana ranije, ja sam rekao već od, od, odlučio da, piš, da radim doktorat. I to je nekako bilo, hajde da kažemo, na način slatkih muka šta će u tom trenutku se odlučivati. Već s vama sam aplicirao za clearance, za čišćenje, da mogu biti sigurnosno osiguran, da mogu pristupiti državi i državnom projektu. Jer govorim o tome da taj projekat, i ta sigurnost je bila potrebna da u nijednom trenutku neće se koristiti u maliciozne svrhe Dakle, da se neće koristiti u vojne svrhe, u svrhe ratovanja ili u bilo kom to čime će pogledu. To baviti doktorski, doktorski rad. Tako Nema. je, s obzirom da je polje fizike, da ne može ništa se upotrijebiti da bi imalo neki štetni Negative. utjecaj, ne samo na građane Velike Britanije, već i na građane Europe. i Uglavnom, svijeta. Uglavnom, unatoč tim lijepim izazovima u vidu ponuda za posao, ti ideš svojim ovim naučnim putem i želimo ti puno, puno sreće. Svakako govorit ćemo o tome koliko budemo mogli. Zanimljivo mi je govoriš, zašto ste iz Praga, iz Londona, nudili posao. Nedme, je li ti ovdje ikad ponudio posao? Direktno da mi netko ponudio posao, ne. A na kraju krajeva nisam mogao ni svoju diplomu da kojim službe. da našeg studija uopšte nema u registru. Kod mene je primljena meteorologija i klimatologija. Meni su rekli na birolu, uopšte nemaš svoga smjera. Ne, ne znamo pod šta bismo zaveli uopšte kada bi došli u situaciju jer ja ne mogu dobiti ni zdravstveno, ni bilo kakvu drugu situaciju, slučaju da ne daj Bože se razbolim ili da treba mi liječnička pomoć, mogu koristiti eventualno službe hitne pomoći ono, u najgore mogućem obimu, a da mogu koristiti zdravstvenu službu, da moram eventualno plaćati privatniku ili njima, lično. Ali u svakom slučaju to je, ajde kažemo, neki da li je to neki izazov ili vam Bog otvori oči pa vidite gdje ste pa onda kasnije razmišljate šta dalje, kuda dalje. Da li sam ljut jesam naravno da sam ljut jer dolazim u situaciju da 25.000 ljudi sa visokim školama su na Birou Praće dane, pripremaju se vjerovatno 40% od njih da apliciraju, da budu u redovima za Njemačku ambasadu i da idu dalje za... Za boljim životom i da, da tamo budu cijenjeni zbog onoga što oni jesu, zbog čega su i mukotrpno radili 4 plus godina. Jer govorimo o ljudima koji imaju visoke stručne spreme koji su magistra, magistri nauka, doktori nauka. Tako da je to jako žalosno vidjeti da tvoja zemlja cijeni neke druge faktore u odnosu na one koje bi se zapravo trebali cijeniti. I to je možda najveći poraz uh, kod mene što ja sam sada primoran ne svojom voljom nego nekom abnormalnom, daj da kažemo nekim abnormalnim i nekim nelogičnim zakonima da ja napuštam svoju zemlju kako bi išao u potragu za nekim uh, boljim životom, boljim poslom, boljim prilikama, boljim načinom da umrežim s ljudima. Jer je jako čudno vidjeti da vas drugi puno više cijene u odnosu na naše ljude. I, I na, to nije slučaj i sa samom, nego i sa da, drugim ljudima. Eto, nažalost, nisi jedini takav primjer što i sam ističeš. Eto, izgleda, ne trebate vi Bosni i Hercegovini. Ne razumije ona i ne registruje čak ni ono što vi radite, na čemu ste toliko dugo vrijedno radili i šta ste izučavali. Ne nekaj me, neka je tebi sretno, a mi ćemo svakako i dalje rado kad god budeš bio u prilici razgovarati sa tobom o, o, o temi koja sve građane jako zanima. Emela, hvala puno na poziv. Nedim Sladić, bio je gost Click Studija. Hvala i vama. Dakle, ovo nije kraj vrelog ljeta 24. jula. otprilike je kratki predah, a onda idemo ponovo u vrate klime. Ako imate novca i ako možete doći do majstora. Sretno!